Večeras u Dnevniku donosimo. Birač nakon sastanka s gradskom upravom o pothodniku zadovoljan, ali kaže da se mora bolje. Iz Čistoće pojasnili detalje o izjavi koju šalju korisnicima na kućne adrese. Okrugli stol povodom završetka projekta Stariji za starije, umrežavanje socijalnih usluga u zajednici. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ja ne mogu biti nezadovoljan. Zadovoljan sam ažurnošću odgovora i voljom. Ono što mi fali strogi je hodogram aktivnosti. Zadovoljan sam, ali mora se bolje, kazao je gradski vijećnik Dimitrije Birač nakon danas održanog sastanka u gradskoj upravi na temu obnove pothodnika. Nakon što je gradski vijećnik Dimitrije Birač tražio da mu se pojasni iznos od navedenih 100.000 kuna koji je utrošen za obnovu stropa u Karlovačkom pothodniku, pozvan je u gradsku upravu kako bi dobio točne podatke, odnosno troškovnik radova. Konkretno, radovi su koštali 91.000 kuna, znači uključujući PDV, dakle ne 100.000. I tu ima svega. Ja sam se izdvojio nekoliko glavnih stavki. Glavna stavka koja košta 24.000 kuna, sad bez PDV-a računam, je zidar. On je potrošio 143 sata na skidanju, odnosno na gletanju, kako su oni rekli, tog stropa. Drugi je bio KV radnik koji je odradio 116 sati. Bilo je nekoliko radnika, ali je ukupni fond 116 sati koji je koštao 15.600 kuna bez PDV-a. I imali smo skele koje su pokrile tu površinu 780 kvadrata, koje su koštale 19.500 kuna bez PDV-a. Pojasnili su tako Biraču da je riječ o malo kompleksnijem procesu, no njega je zanimalo i što se dogodilo s otpadom iz pothodnika nakon radova. Saznao je da je izvođač radova dobio otpad na raspolaganje, no nije dobio odgovor na ono što smatra još bitnijim. Glavni prostor je gradski. Pretpostavljam da kao što ni zgrada, hodnici nisu od stanara, tako ni taj strop nije mogao biti od ljudi koji su kupovali prostore gdje sad imaju svoje obrte. Pretpostavljam da je to ili gradsko ili državno. Kako sam dobio odgovor, glavni izvođač radova je dobio na raspolaganje taj otpad. Pretpostavljam da ga onda on zbrinuo. E sad svi znate, ako je od određenog materijala, da to onda i jedan prihod može biti. Nisam dobio odgovor jesu li ili bila neka kompenzacija, ako je to recimo gradsko ili državno, pa onda izvođač radova je dobio pravo na taj otpad, pa je onda kompenzirao ili je umanjio cijenu. Meni bi bilo logično da grad zadrži pravo na taj otpad i da ga onda on zbrine, posebno ako je malo bolji materijal. Na idućem vijeću tražit će strogi hodogram radova te se nada da će opća i stručna javnost ove brojke razmotriti i vidjeti jesu li u redu ili ne. Podsjetimo, nakon obavljenih radova Birač je na svom Facebook profilu objavio fotografiju instalacija, odnosno žica koje vise do dohvata ruke, a za koje grad tvrdi da su poriktane. Kazao nam je da je pitao nadležne i za to, no kako kaže, na sastanku je bila nevjerica i pitanje kako sada to. Apelirao sam još jednom da se taj dio sredi. Oni kažu, aha, to je možda neko od privatnika, možda malo si radio svoje pa malo istrgao pa je onda sad zove nas. Gledajte, mislim da su svi ti propusti, naravno, u pravom svijetu mogući. Ali ako imate na jednoj strani pothodnik koji je takav godinama, ako imate grad u kojem ipak jedan veći dio infrastrukture nije na zadovoljavajućoj razini i onda ako imate situaciju da platite toliki iznos, onda su pogreške u tom slučaju nedopustive. Dakle, onda se ne može da vi nekom platite 100.000 kuna, a onda vam instalacija viri, a on je posebno uzimao minimalno tri vrste radnika plus električara da se te stvari rješavaju. Sutra u sklopu aglomeracije Karlovac-Duga Resa započinju radovi na dijelu ulice Kamensko od kućnog broja 73B do 45D. Navedena zona zatvara se za sav promet, osim vozila gradilišta, stanara i hitnih službi, a planirano trajanje radova je do početka kolovoza. Trenutna dionica radova od kućnog broja Kamensko 73B prema Lemić Brdu će biti puštena u promet.
Do 8. srpnja privremeno je zatvorena za promet ulica Josipa Kraša uz Trg bana Jelačića. Razlog su radovi priključka objekta zgrade Oružane. Zabranjeno je i kretanje pješaka i biciklista uz zgradu u krugu 30 metara. Nije dopušten promet u zoni zatvaranja, te se vozila preusmjeravaju alternativnim pravcima. Ove godine za projekte iz područja sporta, kulture te rada s djecom i mladima Vodovod i kanalizacija izdvojio je 300.000 kuna. Za sport je dodijeljeno 250.000 kuna za 18 projekata. 30.000 kuna raspodijeljeno je na 7 udruga iz kategorije kulture, te 20.000 kuna na adrese 4 udruge za projekte koji obuhvaćaju rad s djecom i mladima. Na zavičajnom odjelu Karlovačke gradske knjižnice Ivana Gorana Kovačića održana je još jedna svečana dodjela medalje gradonačelnika grada Karlovca, ovoga puta Hrvatskom šumarskom društvu Ogranku Karlovac. Povodom Dana hrvatskog šumarstva, Hrvatsko šumarsko društvo Ogranak Karlovac daruje zavičajnoj zbirci gradske knjižnice Ivan Goran Kovačić tri knjige vezane za povijest karlovačkog šumarstva. Ja ću iskoristiti ovu priliku da gradskoj knjižnici Ivan Goran Kovačić zavičajnoj zbirci poklonimo knjige koje su vezane uz tematiku šumarstva. Zapravo to su ovaj više povijesne knjige gdje je proučavana povijest šumarstva grada Karlovca. Ne znam da li ste upoznati, u Karlovcu je 1865. osnovana prva uprava šuma na 1765. osnovana je prva uprava šuma Karlovac na ovom području Hrvatske i zapravo je osnutak toga organiziranog šumarstva vezano uz Karlovac, što je malo bilo poznato dok nismo se potrudili da to istražimo, da to objavimo, jer uvijek su se vezali neki drugi krajevi više da su oni značajniji za šumarstvo i povijest šumarstva. Hrvatsko šumarsko društvo osnovano je 1846. godine i treće društvo u Europi. Radosni smo i zahvaljujemo Hrvatskom šumarskom društvu s kojim, ja ću biti slobodna reći, imamo već dugogodišnju suradnju i tradicija je jedne druge djelatnosti, to je izložbena djelatnost gdje smo ih ugostili u našem izložbenom salonu. Ovo je jedan novi vid suradnje i zahvaljujemo na monografijama koje su i stručne i povijesne koje će biti dio naše zavičajne zbirke. Zavičajne zbirke koja je u stvari srž knjižnice povijesnog pamćenja grada Karlovca, Karlovačke županije i šireg zavičaja. Ono što je značajno za zavičajnu zbirku je da je to zbirka koja ima jedan kontinuirani tijek koji ima težnju kompletnosti. Tako da će donirane monografije biti vrlo značajno izučavanje šumarstva, šumarije naše Karlovačke županije i šire zajednice. A ono što je važno istaknuti da smo ponosni na našu šumarsku školu, šumarsku drvodjelsku školu u Karlovcu i vjerujem da će donirana građa isto tako biti korisna u edukaciji i školovanju naših budućih šumara. Ja se mogu u ime zavičajnog odjela još jedan put zahvaliti novim vrijednim knjigama koje će zbilja na jedan lijepi način upotpuniti i obogatiti našu zbirku kako bi služili našoj zajednici i našim građanima i pružili im zbilja vrijedne i potrebne informacije. Općenito o povijesti, kulturi i običajima, evo ga u ovom slučaju jel, u povijesti šumarstva. Karlovački ogranak najbrojniji je ogranak i svojim aktivnostima je doprinio u promidžbi grada Karlovca koji je kolijeka hrvatskog šumarstva. Hrvatsko šumarsko društvo jedno je od najdugovječnih udruga u Republici Hrvatskoj koje je osnovano, kako smo već čuli, 1846. godine. Treće je najstarije šumarsko društvo u Europi u kojoj su od nje starije samo društva u Njemačkoj i u Švicarskoj. Poveznica između Hrvatskog šumarskog društva i grada Karlovca čini to da je poglavarstvo grada Karlovca bilo podupirajući član Hrvatskog slavonskog šumarskog društva od 1878. do 1917. godine te uplaćivao financijsku pomoć. Predsjednik Damir Mandić je uručio medalju predsjedniku Ogranka. Lijepa zgoda, lijepa prigoda da i mi sa strane gradske uprave na neki način jednom ovakvom medaljom gradonačelnika prije svega zahvalimo svim šumarima, a onda i šumarskom društvu na svemu onome što činite za Karlovac. More, rijeke, odnosno vode, šume, to je ono nešto što čini domovinu domovinom, odnosno državu državom i
posebna briga za ove naše nacionalne resurse na neki način je, vjerujem, danas poseban izazov, ali taj posao se ne može raditi bez ljubavi. Članovi Hrvatskog šumarskog društva su tim preko 250 godina sa organiziranim šumarstvom. U Hrvatsku nakon početka rata u Ukrajini od 25. veljače do danas stiglo je više od 19.000 izbjeglica, ostalo ih je 11.000, a u Karlovačku županiju stiglo je 240. Njih 162 nalazi se u organiziranom smještaju, a 78 u pojedinačnom. Raspoređeni su u Karlovcu, Dugoj Resi, Slunju i Ogulinu, te općinama Kamanju, Josipdolu i Generalskom Stolu. Oni koji nisu u zajedničkom smještaju nalaze se u stambenim jedinicama. U Karlovcu je njih 14, a u ostalim gradovima i općinama jedna do dvije stambene jedinice. I ono što je bitno, oni su integrirani u društvo i veseli nas da od njih svih 33 osobe su našle svoje radno mjesto, a 48 osoba je zatražilo, iskazalo interes za zapošljavanjem. Najčešće su to u uslužnim djelatnostima, ugostiteljstvo, prodavači, konobari, čistačice, ali ima također i u proizvodnji. Dakle, žene koje su smještene u Kamanju rade u akvastilu, tako da eto, pružili smo im i tu mogućnost da se osjećaju vrijedno, da rade, a time i doprinose. U Velikoj vijećnici grada Karlovca održan je prijem za učenike i mentore karlovačkih osnovnih škola koji su osvojili jedno od prva tri mjesta na državnim natjecanjima, te učenike koji su sudjelovali na državnim natjecanjima iz znanja. Njih 33 vratilo se s državnih prvenstava s više od 40 nagrada. Koji dolaze iz sljedećih škola. Osnovna škola Banija, Braće Seljan, Dubovac, Grabrik, Mahično i Švarča, koji su za naše učenike pripremali se za sljedeća područja, a to su Glob program, povijest, Lidrano, tehnička kultura, informatika, matematika, fizika, sigurno u prometu, mladi tehničari, te sportska natjecanja iz gimnastike, atletike i sportskog plesa, kategorija umjetnički ples. Akcijom čišćenja obale rijeke Mrežnice kod Duge Rese nastavljeno je ovogodišnje izdanje ekološkog projekta Od izvora do mora, koji promiče zaštitu vodnog bogatstva Hrvatske te potiče na primjereno odlaganje ambalažnog otpada. Čišćenju obale rijeke Mrežnice, najpoznatijeg simbola Duge Rese, pridružilo se više od 80 volontera u organizaciji odreda izviđača Spider. Prilikom čišćenja volonteri su prikupili gotovo tonu otpada koji je nakon akcije zbrinut na odgovarajući način. Danas smo u Dugoj Resi na projektu Od izvora do mora, kojeg smo pokrenuli 2018. godine i zapravo s ciljem da uklanjanja otpada iz okoliša, s druge strane nam je također cilj utjecati na svijest građana o važnosti pravilnog odlaganja otpada i o važnosti zaštite vodnih bogatstava. Drago mi je da mogu reći da smo od 2018. do danas prikupili više od 50.000 kg otpada, što dokazuje da se ovaj projekt događa u zaista aktualnom trenutku. Karlovčani i čistoćini korisnici želeli mijenjati podatke vezane za odvoz komunalnog otpada, trebaju ispuniti izjave koje će im tvrtka poslati na kućnu adresu. Ako nemaju nikakvih promjena, ne trebaju ništa ni ispunjavati. Detalje donosimo u nastavku. Više od 22.000 fizičkih i pravnih osoba dobit će ili je već dobilo izjavu o načinu korištenja javne usluge čiji je sastavni dio cjenik javne usluge sakupljanja komunalnog otpada na području grada Karlovca. Po Zakonu o gospodarenju otpadom te odluci o pružanju javne usluge sakupljanja komunalnog otpada na području grada Karlovca, korisnici su razvrstani u dvije kategorije, pojasnila je Daliborka Jurković iz Čistoće. Kategorija korisnik kućanstvo i kategorija korisnik koji nije kućanstvo. Korisnik kućanstvo to su dakle vlasnici stanova, kuća, nekretnina za odmor. Dok korisnik koji nije kućanstvo, to je korisnik koji nekretninu koristi u svrhu obavljanja djelatnosti. Izjava sadrži dva stupca. U prvome su navedeni postojeći podaci iz evidencije korisnika, dok je drugi namijenjen navođenju eventualnih promjena koje korisnik može unijeti u odnosu na podatke navedene u prvom stupcu. Ukoliko korisnik usluge ne dostavi davatelju usluge, dakle čistoći, izjavu u roku od 15 dana, primjenjivat će se podaci iz izjave koje je naveo davatelj usluge.
Uz izjavu korisnici će dobiti i upute o popunjavanju, te molimo da ih pažljivo pročitaju. U slučaju nejasnoća korisnici mogu kontaktirati naš odjel za korisnike na 601 494 ili putem e-maila reklamacije@cistoca.hr radnim danom od 7 do 15 sati. Iz Cistoce javljaju kako će doći do pomicanja u rasporedu odvoza miješanog komunalnog, reciklabilnog i biorazgradivog otpada budući da je sutra neradni dan. U četvrtak će biti organiziran odvoz od srijede, u petak odvoz od četvrtka, a u subotu otpad od petka. Sutra na dan antifašističke borbe reciklažna dvorišta na Ilovcu i Maloj Švarči ne rade. Hrvatski Crveni križ organizirao je okrugli stol povodom završetka projekta Stariji za starije, umrežavanje socijalnih usluga u zajednici, sufinanciranog iz Europskog socijalnog fonda. Projekt se provodi od kolovoza 2020. do srpnja ove godine. Nositelj je Hrvatski Crveni križ, a partneri Gradsko društvo Crvenog križa Karlovac, Vojnić, Glina, Sisak i Županja, te Karlovačka i Vukovarsko-srijemska županija. Zapravo kroz ovaj projekt htjeli smo uključiti starije osobe da kroz volontiranje pružaju pomoć i podršku drugim starijim osobama kojima je takva pomoć i podrška potrebna i zapravo da postanu aktivni članovi svoje lokalne zajednice. Projekt je vrlo uspješan, što dokazuju sljedeći podaci. Uključili smo 300 starih osoba koji su bili korisnici, 300 starih volontera i 300 članova obitelji. Znači članovi obitelji koji svakodnevno neki vode brigu i skrb o tim starim osobama i zapravo evo, mislim da brojke pokazuju najbolje da je projekt prošao vrlo uspješno. Korisnicima je projekt puno pružio. Dobili su evo nekakvu svrhu da zapravo svoju svakodnevnicu bolje organiziraju, da budu aktivni, da poboljšaju svoje zdravstveno stanje i na neki način da evo i dalje doprinose u lokalnoj zajednici, da ne budu samo pasivni primatelji socijalnih usluga, već da aktivno sudjeluju s onim što mogu pružiti. Volonterima Crvenog križa veliko je zadovoljstvo pomaganje drugima. Idemo povremeno pomagati, dijelili smo kuglice za Božić, ove kak se zove borove i obilazili starije još, premda sam i ja imam godina i tako. A ovoga, jako nam je drago što možemo pomoći, premda smo u kontejnerima, jel? I sve u svemu ovoga, naša ekipa Crvenog križa je jako zahvalna na nas, a mi smo na njih. I tako da često se vidimo i često idemo kad treba nekome pomoć da ovoga pomognemo i dobijemo ručak, razdijelimo kome treba, kome ne treba i ide se u dućan, recimo ko je najstariji ne može ovoga sam do dućana i tako. Ja sam volonterka Crvenog križa već 10 godina, surađujemo sa starima i nemoćnima i jako su zadovoljni i mi smo sretni i zadovoljni što im možemo tu pomoć pružiti. Mi radimo sada, dobili smo taj projekt Stariji za stare. Obilazili smo i mi smo obilazili jedno 60 tih kućanstava. Bili su jako veseli i sretni, ali to vidite, draga moja, sjest i plakat. To je strašno. Na okruglom stolu predstavljeni su rezultati projekta, iskustva volontera koji su sudjelovali u projektnim aktivnostima, raspravljalo se s dionicima i donositeljima odluka u lokalnoj zajednici na temu volontiranja i utjecaju koje ono ima u povećanju kvalitete života starijih osoba i njihovom aktivnijem angažmanu te doprinosu njihovoj zajednici. Konferencija za medije na temu 9. KKF-a i 9. Hrvatske flautističke akademije održana je danas u Zorindomu. Više u prilogu. Zvijezdano ljeto ove godine donosi puno sadržaja, a dio čine i 9. Karlovački kazališni festival i 9. Hrvatska flautistička akademija. Predstave, koncerti i balet, sve to ispunit će dane Zvijezdanog ljeta.
Tako će košarkaško igralište Šanac biti idealna pozornica za hit predstave. U 9. kafe otvaramo sa predstavom predsjednica autora Borisa Svrtana i Tarika Filipovića, koja je već obišla cijelu Hrvatsku i reakcije su stvarno izuzetno dobre i drago nam je da sa tim možemo otvoriti festival. Nakon toga imamo, dolazi nam balet iz HNK Ivan Plemeniti Zajec iz Rijeke, Plamteća voda. Zato vi ćete u koncertima, ja ću predstava. Može tako, da. Naša predstava, odnosno Karlovačka plesna reprezentacija, znači izvodi Misteri također. Dolazi nam HNK Osijek sa predstavom Udovice, jedna neobična komedija. Također nam stiže i Kerekeš teatar, naši stalni gosti, sa predstavom Susjedi. Većina publike zna, vjerovatno, odnosno miniseriju koja je išla Za uvijek susjedi, znači to je predstava napravljena po tim motivima i koji su glumci jako dobro poznati karlovačkoj publici. Zatim dolazi nam i kazalište Kerempuh, sad Ja od jutra nisam stao, također jedna izvrsna komedija sa izvrsnom glumačkom postavom. Zatim nam stiže Tesla prilagođavanje anđela, Tesla prilagođavanje anđela, Binokult teatar, to je Vladimir Posavec, jel tako, i Momčilo Otašević. Također tu su naše partnersko kazalište, kako bi to rekli prijatelji, koji nam dolaze iz Vinkovaca sa Breša novim tekstom, znači nešto zabava je zagarantirana, to je Viđenje Isusa Krista u vojarni. Ravnateljica Zorin doma Irena Božičević najavila je kako je uz navedene predstave organizirano i 8 koncerata. Imamo i 8 koncerata. Dječji zbor Zorica, Prvo hrvatsko pjevačko društvo Zora, imamo Ivanu Galić i Midwater Gospel Kvartet sa gospel programima. Znamo da naši građani vole gospel glazbu. Imamo Mali simfonijski orkestar glazbene škole Karlo Zvijezde po zvijezdama, to će nam malo više o tome profesor Krešimir Klarić, ali ono što je zanimljivo, znači već sad u nedjelju nam dolazi Vlatko Stefanovski, duo Hojsak Novo, se nama već poznati. Znamo da košarkaško igralište Šanac može primiti otprilike 1500 ljudi i nadam se da će svi stati, pa dobro došli. Vlatko Stefanovski se jako veseli našem koncertu, treba je biti samo u Karlovcu, međutim uspjeli su dogovoriti u Osijeku, tako da će 2 koncerta u Hrvatskoj ove godine, jedan biti u Karlovcu. Pa onda pozivamo i publiku izvan Karlovca da dođe pogledati Vlatka Stefanovskog i uživati u njegovoj glazbi. 4. srpnja glazbena škola Karlovac održat će svoj novi projekt, odnosno koncert Zvijezde pod zvijezdama. Na programu koncerta se nalaze poznati skladatelji sa njihovim poznatim operama, pa su to tako Mozart, Figarov pir, Don Giovanni, Mascagni, Cavalleria Rusticana, Puccini, Gianni Schicchi, Rossini, Seviljski brijač, Verdijeva Traviata i ostale opere. Na programu su najpoznatije arije iz tih opera i uvertire. Uz naš simfonijski orkestar glazbene škole nastupaju i solisti, tenor Filip Filipović, bariton Ivan Šimatović i sopranistica Lucija Jelušić, i sve pod vodstvom Vetona Marevcija. Evo da napomenem još da se u orkestru uz profesore i učenike glazbene škole sudjeluju i glazbenici Zagrebačke filharmonije, iz orkestra HRT-a te orkestra HNK Zagreb i Rijeka. U Karlovcu će se održati 9. po redu flautistička akademija, na kojoj će sudjelovati oko 50 polaznika iz 10 država. Znači, složili smo priču 4 prve flaute iz 4 vodeće filharmonije jugoistočne Europe. Imate gospođu Anu Batinicu, prvu flautu Zagrebačke filharmonije, imate gospodina Mateja Grahika, prvu flautu Slovenske filharmonije, Stana Krstajić, prva flauta Beogradske filharmonije, Saki Blačević, prva flauta Sarajevske filharmonije. Gdje će oni biti? Na jednom mjestu, jedino u Karlovcu. Zašto oni dolaze? Dolaze zato što se, dakle, mlade flautistice i flautisti iz Hrvatske i našeg susjedstva, a jedna ove godine dolazi iz Sjedinjenih Država, inače ih je puno više izvana, kažem, ovo je sad malo ono, ajmo reći, priča Hrvatske susjedstvo, kao 9. izdanje. Oni dolaze usavršavati se, dolaze učiti od najboljih, a složit ćete se svi da orkestri, filharmonija, pa tako i Zagrebačka filharmonija, to je najbolje što mi imamo
kako u Hrvatskoj, tako i ove, dakle, susjedne države. Prijave za flautističku akademiju još uvijek su u tijeku, a sudionici će svoj završni koncert održati 11. srpnja. Pročelnica Upravnog odjela za gospodarstvo, poljoprivredu i turizam Daniela Peris rekla je kako Karlovčani i gosti imat će priliku uživati u renomiranim naslovima, ali i imenima glazbenika i glumaca. Jer grad Karlovac je zaista jedan vrlo pozitivan primjer da kultura ima svoje mjesto u ovom gradu i ogroman potencijal po kojem postajemo izrazito prepoznatljivi, ne samo u okvirima našeg grada, već na razini Republike Hrvatske, ali usudit ću se sad reći i u svim susjednim zemljama, pa i na europskoj razini. KKF, odnosno Karlovački kazališni festival, je za naš grad upravo u tom smislu i vrlo interesantan, tim više što je od 2013. godine on omogućava kulturna zbivanja tijekom ljetnih mjeseci koji su dostupni svim građanima i posjetiteljima grada Karlovca. Dodajmo za kraj kako će u slučaju lošeg vremena svi programi biti prebačeni u Gradsko kazalište Zorindom, a cijeli program KKF-a nalazi se na službenim stranicama kazališta. U Ekopanu su i ovoga tjedna pripremili dvije zanimljive radionice. U četvrtak od 10 do 12 na rasporedu je radionica Terari u Žarulji, izrada malog vrta u Staroj Žarulji. Radionica je namijenjena djeci, a voditelji su Marija Graša i Martin Ladika. U petak od 10 do 12 je radionica Prirodna kozmetika, izrada sapuna, koja je namijenjena svim uzrastima. Voditeljica je Tihana Gačeša-Beker. Klub za praktično streljaštvo Bastion organizirao je 11. Shotgun Steel Challenge Bastion na strelištu lovačkog društva Brusnik u Draganiću. Riječ je o turniru kojemu je cilj promovirati Shotgun Pump Action Match. Klub Bastion inače djeluje od 2009. godine s 55 članova u pozitivnoj atmosferi, no jedini problem je nedostatak strelišta. U Karlovcu nema strelišta koje mi možemo koristiti ni u ovom dijelu Hrvatske. Treninga radimo u Sloveniji, to nam je najbliže, a imamo u planu sad izgradnju jednog strelišta, tako da se nadam da ćemo konačno moći doma nešto trenirati. Ove godine rukometni klubovi Dubovac Gaza i Sedmerac za svu djecu između 2010. i 2016. godišta organiziraju univerzalnu ljetnu sportsku školu. Program će se provoditi cijelo ljeto ponedjeljkom, srijedom i petkom od 9 do 11 u školskoj sportskoj dvorani Mladost. Djeca će uz stručni nadzor kineziologa aktivno provoditi slobodno vrijeme, trenirati razne sportove, plivati u školi plivanja, družiti se i dobro se zabavljati. Program je potpuno besplatan za sve polaznike. U većini krajeva djelomice na Jadranu i pretežno sunčano. Uz prolazno više oblaka, mjestimične kiše pa i grmljavine može biti ujutro, ponajprije u dijelovima središnje i istočne Hrvatske, a posebice na večeri u noći na četvrtak jače nevrijeme moguće je u najsjevernijim predjelima. Vjetar u unutrašnjosti većinom slab, uz pljuskove je kratkotrajno pojačan, a na Jadranu u najtoplijem dijelu dana do umjeren, većinom jugozapadni i zapadni. Najniža jutarnja temperatura zraka od 15 do 20, na Jadranu između 20 i 24. Najviša dnevna uglavnom od 28 do 33 stupnja. Mjestimična kiša praćena grmljavinom moguća je u jutarnjim i prijepodnevnim satima u središnjoj i istočnoj Hrvatskoj, dok se jače nevrijeme očekuje u večernjim satima u najsjevernijim predjelima. Tijekom dana moguće su povremene smetnje u prometu, usporena vožnja ili kraći zastoji u blizini odmorišta i pred naplatnim postajama na autocestama, na Ličkoj i Jadranskoj magistrali, na Krku i Krčkom mostu, u blizini turističkih središta na obali. Zabrana prometa za teretna motorna vozila najveće dopuštene mase iznad 7,5 tona na pojedinim cestama u Istri i priobalju povodom Dana antifašističke borbe bit će od 14 do 23 sata. Zabrane nema na autocestama i državnoj cesti DC1. Pojačan promet tijekom dana očekujemo na većini graničnih prijelaza sa Slovenijom i Bosnom i Hercegovinom. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.